Opstali smo zbog rata, a potom i zbog zapostavljanja središnje državne vlasti, a sada nam pokušavaju oduzeti ono čime nam Europa može pomoći, kažu HDSSB-ovci. Dinko Burić nudi i slikovita objašnjenja. Predviđene su sredstva iz fondova Europske unije, ali ne pod istim uvjetima. Za najsiromašnije Europska unija sufinancira do 85% sredstava. Dakle, oni najnerazvijeniji trebaju dati samo 15% vlastitih sredstava. Oni u sredini razvijenih mogu računati da će im Europska unija pomoći do 60% sredstava, moraju osigurati 40%. A oni najrazvijeniji, koji su preko 90% BDP Europske unije, a to je u ovom slučaju grad Zagreb, oni imaju pravo na sredstva Europske unije, ali ne pod uvjetima kao što ih treba imati Slavonija i Baranja, koja je najnerazvijenija, nego pod uvjetima da imaju pravo. Mogu sve projekte koje god zamisle financirati, ali imaju pravo samo na 50% ukupne investicije povući iz Europske unije. I stavljajući nas u istu kategoriju, u ista sredstva, oni uzimaju iz našeg kotla. Protivno je to i politici Europske unije, tvrdi Burić. Postoje 3 kotla, oni bi uzimali iz onog za nerazvijene. Svaki tanjur koji budu pojeli za projekte, gdje će im za njihov projekt, koji primjerice košta 100 milijuna eura, biti isplaćeno 85% sredstava natrag umjesto 50%, toliko će manje ostati nama, upozorio je Burić. I tu ne treba biti posebno pametan. Tu ne trebaš biti niti matematičar da shvatiš da je iz kotla koji je namijenjen sirotinji, koji je namijenjen kao u pučkoj kuhinji, onima koji su gladni i oni koji su u potrebi, da nije dozvoljeno na taj kotao doći onima u papučama i onima u poderanim cipelama i da na taj isti kotao mogu doći i iz njega jest i oni koji se voze u Mercedesima. To nije pošteno, to nije pravedno i mi o tome govorimo. Odluku će vlada prije ili kasnije morati promijeniti jer u Slavoniji i Baranji postoji politička snaga koja neće šutjeti, zaključeno je na skupu. Pristupnice HDSSB u Cretu do sada je potpisalo više od 200 članova, a za novog je starog predsjednika mjesnog ogranka izabran Luka Kozina.